Dobrodošli natrag. Evo mene u ugodnom društvu sa mojim prvim današnjim gostom. Ovdje je Šime Sikirić, voditelj, da ne kažem krivo, društvenog centra Bibinje. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro Nives, dobro jutro svim gledateljima Diadora televizije. Pa evo, kao što ste rekla, voditelj sam projekta Društveni centar Bibinje. To je projekt koji se u 100% iznosu sufinancira iz Europske unije, odnosno iz Europskog socijalnog fonda, a cilj mu je unaprijediti socijalne usluge, te posjeti interkulturalnim mjestima, događanjima za ciljane skupine, a to su mahom naši umirovljenici, odnosno osobe starije od 54 godine, te mlade osobe između 18 i 25 osoba, invalidi i nezaposlene osobe. I što onda radite za njih? Pa evo, osim što imamo brojne aktivnosti u sklopu projekta, prvi cilj je bio obnoviti zapravo sam prostor društvenog centra. Znači, prostor je bio dugo zapušten, derutan, zahtijeva je kompletnu obnovu, tako da evo, utrošili smo znatna sredstva i on je danas stvarno reprezentativan. Imamo dvije multimedijalne dvorane, jedna nam služi i kao kinodvorana, pa je jedna od aktivnosti koja su užasno dobro posjećene i za koje se uvijek traži karta više, to su filmske večeri koje radimo vikendima, ali preko tjedna isto tako imamo puno aktivnosti poput radionica zdrave prehrane koje vodi naša nutricionistica Antonela Režen. Imamo radionice folklora, radionice pletenja, radionice sviranja mandoline. Evo, vaši gledatelji mogu vidjeti isto tako kako je izgledala i sama obnova i kako je taj prostor izgledao i prije obnove, a kako izgleda danas nakon same obnove. Evo pa, mogu najaviti, draga Nives, već večeras u 19.30 sati predavanje našeg Domagoja Lisice, inače magistra kineziologije koji radi radionice Budi aktivan. Svi znamo koliko je bitno se danas kretati za naše zdravlje, pa on će večeras održati radionicu o ozljedama stražnje lože i koljena, koje su jedno od najčešćih ozljeda u sportu, u rekreativnom kako i profesionalnom. I kako je on rekao, na predavanju ćemo prolaziti kroz više faktora koji utječu na ozljedu, te kako se nositi s njom. Također definirat ćemo određene vježbe i način treniranja kako bi smanjili mogućnost pojave takvih ozljeda. Rekao nam je naš Domagoj Lisica, a svi oni koji žele čuti nešto više o ozljedama stražnje lože i koljena, vjerujem da je takvih puno u Zadarskoj županiji, neka dođu večeras, Trg Tome Bulića 2, Bibinje, Društveni centar Bibinje. Sada te pitam, sad ćemo malo na ti, malo smo na vi, na početku sam ja to pokušala, ali to ne ide, mi se dugo znamo. Tako je. Koliko društveni centar znači za jedno mjesto poput Bibinja? Pretpostavljam da se dosta tu aktiviralo i stanovništvo. Kako je to izgledalo prije, kako sada je? Naprimjer, sezona koja je iza vas, čini mi se da je bila baš bogata i raznovrsna. Tako je, svi smo onako dosta dugo bili i taoci te ljetne sezone, ajmo je tako nazvati, jer u dva mjeseca bude puno događanja, ali onda što ljudi rade i tokom ovih zimskih mjeseci, zimskog perioda, na ovaj način imaju jedno mjesto gdje se mogu družiti, gdje se mogu okupljati, pa evo, društveni centar se pokazao kao pun pogodak, zato jer tamo danas naš kulturno-umjetničko društvo, znači, može imati svoje probe i konačno su dobili jedno mjesto, adekvatan prostor gdje mogu raditi. Također mandolinski sastav MOBA, naše klape, isto tako klapa Garofuli kao sastav KUDA, isto tako ima tamo prostor. Tamo imamo dvorana je opremljena jednim računalom, pa mogu tamo dolaziti i dolaze naši studenti koji trebaju, ne znam,
napisati nekakve seminarske radove, diplomske radove, tamo ih mogu i isprintati. Također naši umirovljenici koji nisu imali nekakav adekvatan prostor tamo danas dolaze igrati pikado, igrati bingo, igrati šah. Tako da te društvene prostorije su zapravo, društveni centar je postao baš ono što mu i naslov kaže, okuplja sve generacije. Tako da evo, Bibinje živi i nakon ove ljetne sezone, tako da baš smo jako zadovoljni. A što se tiče turističke zajednice, oni su već u pripremama za naš advent koji očekuje nas u prosincu. Sezona je stvarno, kao što si sama konstatirala, bila jako uspješna, puno posjetitelja, ali da ja ne pričam o tome, najbolje da vam tu dođe u goste i naš direktor turističke zajednice. Može, pa ću vam reći i egzaktne brojke. Može, pozvat ćemo i njega svakako. Zaista ste mislili na sve, i na ove najmlađe i na ovu populaciju studentsku, pa ako ništa drugo, barem da mogu otići iz kuće ako je neka gužva, buka, i u miru odraditi ono što trebaju. Tako isto je kao i umirovljenici. Ali treba, evo, treba njima to, treba im druženja, treba im da nisu sami u četiri zida. Ma jasno, ovaj projekt je pogotovo nakon COVID-a i nakon svih ovih zabrana došao super, zato jer se ljudi konačno mogu okupljati bez maski, bez nekakvih restrikcija, tako da evo, ljudi su jedva dočekali da se druže. Moram spomenuti i naše filmske večeri koje su izuzetno... To sam htjela pitati, to mi se čini nekako najzanimljivije. Da, ja sam nekako malo i sebično, kako volim puno filmove, onda u projekt stavio da imamo i filmske večeri, tako da se, eto, ja svaki vikend uživam radeći, a to je ono što je najbolje kad čovjek može spojiti i ugodno i korisno. Tako da evo, stvarno imamo bogat program i prošlo proljeće također, stvarno smo u korak sa svjetskim trendovima, pa evo ja ću samo reći kako je prošli vikend naši gledatelji su mogli pogledati komediju, sa najnoviju komediju Julia Roberts i George Clooney samo dane nakon naše hrvatske premijere. Tako da evo, već ovaj petak u 20 sati očekuje nas film Ne brini draga, pa onda imamo idući vikend stvarno veliki blockbuster Black Adam, DC-evog super junaka. I onda za kraj, naravno, listopada, kako to i priliči, stiže nam Halloween Ends sa Jamie Lee Curtis. Znači, završava franšizu koja je zapravo i proslavila. Ono što je zanimljivo, eto, da je sama glumica rekla kako ne voli horore, a dopalo je glumiti u hororima, ali isto tako i njena majka je glumila u Psihu, a isto nije voljela horore, tako da evo jedna fun fact, kako bi na hrvatskom rekli, zanimljiva činjenica. Ali evo, i ovaj film koji nam stiže u petak, Ne brini draga, iako zvuči onako nekako romantično, nije nimalo romantičan, radi se zapravo o psihološkom thrilleru Drugi jenac, Olivia Wilde. Je se smije reći Drugi jenac? Pa možemo, na zdravo hrvatsko možemo reći. Drugi redateljski film Olivia Wilde. Mislim da ona čak i ko scenaristica film su od samog starta pratile brojne kontroverze, mijenjala je glumca, pa je onda radi novog glumca Harrya Stylesa, koji je, eto, znamo svi, inače popularni pjevač, pjevao je i u grupi One Direction, jel je? Ja te pratim i slušam, ali... Pratim slabo ove moderne bendove. Dosta si ti toga nama fun facta da moramo najaviti film. Moraš se, tako da, je, slažem se. Tako da, evo, Olivia Wilde, znači, brojne kontroverze na samom snimanju. Ona je kasnije se i razvela od svog muža. Zbog filma, ali zbog Harrya Stylesa. Ne znam kako bi tebi bilo da je tu Harry Styles. Nemam pojma. Evo, stvarno ne znam kako bi mi bilo. Ali možda me suprug gleda, pa nećemo o tome. Nećemo o tome. Ne, to Chris Pine koji je isto u filmu.
Nije mi on nešto. Ne, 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 nije. Ali nije, evo, nije. Možeš pogledati onda u petak 20 sati kako to sve skupa izgleda na velikom ekranu. Društveni centar Bibinje. Sve informacije o filmovima na bibinje.hr možete saznati. Tamo se može rezervirati i svoje mjesto. Znači sve online. Dobijete lijepo vašu ulaznicu na vašu e-mail adresu. Dođite u Bibinje, Trg Tome Bulića i uživate u filmu. Sve propisno, sve profesionalno. Mene sad zanima kako uspijete doći do tih filmova? Koliko je to teško ili lako? Za meni se čini ovo jako komplicirano. Ne, do filmova nije uopće doći ako ćete platiti nabavnu cijenu. Ono što plati pa se rugaj. Da, reklo bi se. Ali naši distributeri su stvarno sjajni. Surađujemo sa Blicom, sa Editus distribucijom, sa Continental filmom. To su sve već, što bi se reklo, prekaljeni. Etablirana imena. Da, imena u distribucije. Tako da, evo, pokušavamo biti u korak sa renomiranim i mainstream kinima, kako i naša publika u Bibinjama ne bi ostala zakinuta, jer ipak jednom umirovljeniku koji ima malu mirovinu, a svi znamo da su mirovine užasno male, njemu ipak znači kada može doći praktički ispred kuće, pogledati jedan takav film, ne treba ići na autobus, plaćati kartu za kino koja je danas, nećemo se lagati, previsoka, 52 kune zadnji puta kada sam bio, tako da, eto, za obitelj sa dvoje ili troje djece, to je stvarno veliko opterećenje, smatram, za budžet, i eto, onda kada mogu ovako nešto u svom mjestu dobiti, eto, uslugu na kraju krajeva, da se ne osjećaju isključeno. Isto tako i djeca, imamo školske projekcije i za naše djecu u vrtićima, za našu djecu u osnovnoj školi. Pa eto, upravo radimo na toj socijalnoj uključenosti. To je ono što je težnja samog ovog projekta i ja sam sretan da smo uspjeli u tom cilju. Stvarno vam dobro ide, možda neki planovi za budućnost, ovo nekako pretpostavljam samo nastaviti, možda malo upgradeati na hrvatsko ili nešto drugo? Pa evo, vidjet ćemo sada, znači što se tiče samog društvenog centra, mislim da je projekt uistinu zaživio, pokušat ćemo možda sa novim predavanjima, novim radionicama, uvijek je to ljudima zanimljivo. Filmske večeri svakako će se nastaviti, naravno to ovisi o budžetu, ali evo imamo i potporu našeg općinskog načelnika, tako da smatram da to neće biti dovedeno u pitanje. Ono što se tiče drugih projekata općine Bibinje, svakako da će biti fokus na izgradnji novog dječjeg vrtića. Znamo da u Bibinjama imamo puno djece, tako da evo, željno očekujemo završetak tog EU natječaja, priželjkujemo pozitivan odgovor, a vidjet ćemo, imamo još nekoliko projekata u razvojnoj fazi, očekujemo i otvaranje novih natječaja, očekujemo i novi poziv za Želi, tako je se isto tako pokazao izuzetno koristan, tako da ćemo evo vidjeti što nam budućnost nosi. Sve što budućnost nosi u općini Bibinje, mi ćemo zvati ili tebe ili nekoga već ko će nam htjeti sve ispričati. Puno sreće u svim projektima, a pred sam kraj samo ću te zamoliti, nama je tema dana nekako arhitektura. Jel postoji u Zadru neka zgrada koja ti je trn u oku ili možda neka koja ti je ono baš ostavlja wow dojam kad ju vidiš, ako te može ovako na prepad pitati? Pa evo, arhitektura, znači nažalost u Zadru, evo, zadnjih godina svjedočimo užasnom, neću reći arhitekturi, ali sve više tih velikih zgrada koji zaposjedaju sve veći dio površine. Čini se kao da ne pripadaju tu. Da, premalo se brine o okolišu računa, tako da evo, to je nekakav trn u oku koji primjećujem, previše te zgrada na malom prostoru, mislim da treba voditi isto tako računa o potrebama ljudi, znači i o zelenilu i o
igralištima, tako da evo možda... Možda neki svijetli primjer, jel možeš izdvojiti? Svijetli primjer, da. Pa... ne možeš. Evo, meni se sviđa kako je proteklo uređenje, je li Providurove i Kneževe palače, to je jedno stvarno arhitektonsko djelo, iako se radi o samoj obnovi, ali znamo da je ona stvarno napravljena posebno. A eto, želim još vidjeti ovaj centar za mlade, onda kad prođem svaki puta u knjižnicu, onda malo gledam, izgleda ovaj zanimljivo. A evo, mogu i prokomentirati ovo Tri kuće za tri brata, što je udiklo, ovaj, mislim da su dobili i nagradu, ali evo, meni osobno se takav projekt ne sviđa, odnosno ne čine mi se baš uklopljeni u samu vizuru, tako da evo, to je ono što si rekla, da moram nešto istaknuti što mi se ne sviđa. To dobro. Ali evo, vidjet ćemo sada i projekt Maraske, odnosno budućeg hotela na području nekadašnje tvornice Maraske. Ona fasada, samo što se nažalost ne uruši, ti radovi nikako da krenu. Hoće, neće, vidjet ćemo što će od toga svega biti. Šime, hvala ti puno na iscrpnom odgovoru. Čak i ovo što te nisam zapravo niti pitala, i to si mi odgovorio, tako da ću te zvati opet. Hvala, Nive, se, evo, bilo mi je zadovoljstvo biti evo i s tobom napokon u ovom studiju. Koliko je prošlo od kad smo zajedno bili? Puno. Nećemo onda o godinama. Nećemo reći. Nećemo reći koliko godinama, je prošlo, da. Dok smo zajedno radili, ali... Biće prilike. Biće prilike, da. Nastavit ćemo mi druženje i iza kamera. Ja predlažem da pogledamo najavu za film koji nam dolazi u Društveni centar Bibinje idući tjedan, jer znam da ga brojni fanovi stripovskih junaka željno iščekuju. Taman je bio i tjedan stripa u Gradskoj knjižnici, tako da se sve nekako povezalo. Eto. Hvala ti, Šime, što si najavio, tako da ja ne moram. Meni preostaje još jednom te pozdraviti i reći gledateljima, sjedi ono što je Šime najavio. Everybody, Dwayne Johnson here from the new film Black Adam. Get ready to see it on the big screen by watching the best of DC, Siempre, and Warner. Enjoy. Black Adam. What have your powers ever given to you? Nothing but heartache. I was a slave until I died. Then I was reborn a god. My son sacrificed his life to save me. Over fire! Going. Now, I kneel before no one. In this world, there are heroes. I feel the pain in my city wherever I go. And there are villains. Heroes don't kill people. Well, I do. My vision has shown me the future. You have two choices. You can be the destroyer of this world, or you can be its savior. That's up to you. Dang you! Did he just catch a rocket? He got a rocket.